komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Edin Forto i ministar mora, prometa i infrastrukture Republike Hrvatske Oleg Butković. Ministar, izvolite. Imamo još nekoliko tema koje su, osim ovog lijepog povoda danas, koje smo raspravljali do detalja, a kao neka vrsta nastavka saradnje od prošle zajedničke sjednice dviju vlada. Neke od tema ću ja samo pomenuti, a naravno otvorili smo za pitanje za bilo koju pojedinačnu temu. Nastavljamo saradnje na izgradnje cestovne infrastrukture, nastavljamo sa radom na rekonstrukcijama mostova. Prvi, mislim, sljedeći koji most je most Novi Grad. Zatim imamo most iz Orašja. I imamo još nekoliko projekata koji su sazvali da relativno brzo krenu. Sam osim svih velikih infrastrukturnih projekata u Hrvatskoj, te velike promet sanse koje traje u Hrvatskoj, sudjelovao bi realizaciji ova dva bitna velika projekta kad govorim o povezivanju Hrvatske i susjedne nam prijateljske posljedice. S druge strane, mi smo danas ovdje, nakon što je održana sjednica, zajednička sjednica vlada, Hrvatske i vijeće ministra u Zagrebu u lipnju, gdje smo prošli čitav niz tema, jedna od tema je koje se dugo govori i rekonstrukcija mosta Brčko Gunja, mosta koji je u lošem stanju, to svi dobro znate, i nakon današnjeg sporazuma koji smo potpisali ministar Porto i ja, Hrvatske ceste će krenuti hitno u realizaciju toga projekta. To znači da će se raspisati natječaj za projekt obnove mosta i ovo što je rekao ministar, da bi u sljedećoj godini krenuli fizički u obnovu toga mosta, to nam je jako bitno. I naravno, tu pozdravljam i vlast lokalne vlasti u načinu Brčko, mislim da je to njemu dobra vijest, tako da evo, po uzoru na ovu dosadašnju suradnju i dosadašnju efikasnost popularizacije velikih projekata, predodajemo obnovu i ovog mosta, ali i rekonstrukciju mosta Novi Grad Dvor, o tome je govorio ministar, gdje ćemo, evo, nacrt sporazuma je spreman, to samo treba proći proceduru s vaše strane, to je prošlo, mi moramo dostaviti na vladu i drugo što ćemo potpisati taj sporazum.